Hrvatska manjina u Mađarskoj ima izrazito raznoliku i kompleksnu povijest. Njihova prisutnost na tom području datira unatrag mnogo stoljeća, a njihova migracija događala se kroz različite vremenske periode, posebno tijekom turske vladavine od 15. do 18. stoljeća. Njihovi preci su došli ovamo s gotovo čitavog hrvatskog etničkog područja. Neki Hrvati, kao što su podravski i pomurski, smatraju se starosjedijocima na ovim prostorima. Hrvati u Mađarskoj žive raštrkano, uzduž mađarsko-austrijske, mađarsko-hrvatske i mađarsko-srpske granice. Znanstvenici ih obično dijele u 7 glavnih skupina. Gradišanski Hrvati, pomurski Hrvati, podravski Hrvati, Bošnjaci, Šokci, Bunjevci i podunavski Hrvati. Ukatoju svud vilonji goru, pa se cure ljubiti ne moru. S naše strane izrezat ću grane, da mi grane šiške ne pokvare. Svugdje blato, u kapiji suvo, dođi diko, makar se izuvo. Govori hrvatske zajednice u Mađarskoj predstavljaju bogatu jezičnu raznolikost. U njihovim govorima zastupljena su sva tri glavna hrvatska narječja, većinom štokavsko, čakavsko u Gradišću i kajkavsko u Pomurju, te u nekim naseljima u Podravini. Svaki od tih dijalekata ima svoju posebnu priču i odražava bogatu povijest njihovih predaka. Na kremcu i to se lijepo uroza. Kad se opere, onda se lijepo uroza, nek stoji tako naroskano. Oni nam moru puno reći, mešovat i negda i nek gledamo da vo kako se vo skupa stane. Naše deca, oni nisu tu preživjeli kaj smo mi tamo. Mi doma u našim selima je normalno samo hrvatski.
i onda smo mi tako se odlučili da ćemo to otkupiti na 60 godina i onda će to biti za sve garske bunjevce za spomijen. Svako ljeto se znamo takvog jednog dneva stajte, ako već nikom ne idemo kada smo pozoveni na popivke, da smo se tak premislili kada se bomo to dine spekli na naš den. Crkve, kapelice i sakralni objekti čine važan dio baštine hrvatske zajednice, svjedočeći o njihovoj vjerskoj predanosti i povijesti. Hrvati u Mađarskoj većinom pripadaju Rimokatoličkoj crkvi. Vjerski događaji i blagdani zauzimaju važno mjesto u njihovim životima. Redovito se organiziraju svete mise i drugi vjerski obredi na hrvatskom jeziku, koje predvode domaći svećenici hrvatskog podrijetla ili visoki crkveni dostojanstvenici iz Hrvatske. Su predmeti naših predaka. Ovo je zbirka Hrvatske samouprave Katoja. Tu sam ja pomagao sakupljati ove stvari i predmete jer mene to zanima. Zato sam počeo ovo, da sakupljam stvari, fotografije i nošnje, da nešto ostane za novu generaciju. Ti predmeti su mnogo više od prašnjavih uspomena. Oni su živi svjedoci naše povijesti i čuvari naše baštine. Kraljice, matkanje ili materice i oci samo su neki od narodnih običaja koje su sačuvali. A svjetski poznati pohod bušara u Mohaču upisan je na UNESCO popis nematerijalne kulturne baštine. Hrvatska manjina u Mađarskoj također njeguje svoj jezik i kulturu kroz pjevanje tradicionalnih pjesama, nošenje narodnih nošnji i održavanje folklornih manifestacija. U Mađarskoj djeluju brojne hrvatske udruge na području kulture. Postoje i značajne kulturne institucije, među kojima jedinstveno Hrvatsko kazalište u Pečuhu. Ostvarujući izgradnju kulturne autonomije i institucionalne pozadine, Hrvatska državna samouprava je osnivač i održavatelj mnogih institucija, znanstvenih, kulturnih, medijskih, umjetničkih i obrazovnih. Primjerice, škola u Santovu, Sambotelu i Pečuhu. Mi smo učenici Dale se grazili. Preku. Školstvo među Hrvatima u Mađarskoj ima dugu i bogatu povijest. Kroz obrazovanje na materinskom jeziku, mladi Hrvati čuvaju svoj jezik, kulturu i identitet, dok istovremeno sudjeluju u mađarskom obrazovnom sustavu, u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, te na sveučilištima. Bilo da se radi o dvojezičnoj nastavi ili povećanoj satnici hrvatskog jezika, književnosti i kulture, u tim ustanovama se pomaže mladima da se povežu s hrvatskom zajednicom. Dragi slušatelji, pratili ste emisiju Radija Kroatika, s vama je bila voditeljica Maja Škrlin. Želimo vam i nadalje ugodno slušanje našeg 24-satnog radijskog programa uz izvrsnu glazbu Radija Kroatika. Hvala na pozornosti i do slušanja. Poticanje i podržavanje medija na hrvatskom jeziku, kao što su novine, časopisi, radio i televizija, omogućuje pristup informacijama na materinskom jeziku. Tjednik Hrvata u Mađarskoj, Hrvatski glasnik, kao i ostali mediji Kroatike, internetski radio i televizija, prenose vijesti, informacije, glazbene i kulturne sadržaje hrvatskoj zajednici, a i šire. Hrvatske radijske i televizijske programe emitira i Mađarska radio televizija.
U suvremenom dobu Hrvati u Mađarskoj koriste digitalne medije i društvene mreže. One pružaju platformu za komunikaciju, razmjenu informacija i izražavanje mišljenja unutar zajednice. Poštovani gospodine predsjedniče, Tistejat Haz, poštovani dome, Tistejat Aloptitkarul, poštovani gospodine državni tajniče. Danas Hrvati u Mađarskoj imaju pravo i na političko predstavljanje. Njihov status priznat je zaštićen zakonima i propisima koji se odnose na manjine. Od 2014. godine Hrvati u Mađarskoj imaju svog zastupnika u parlamentu, doduše bez prava glasa. Hrvati u Mađarskoj mogu utemeljiti svoje samouprave na lokalnoj, županijskoj i državnoj razini. Hrvatska državna samouprava predstavlja najviše tijelo koje zastupa političke i kulturne interese hrvatske zajednice. Savez Hrvata u Mađarskoj najveća je civilna udruga, a kao inicijator i sastavljač biračke liste nosi veliku političku odgovornost na manjinskim izborima. Hrvatska manjina u Mađarskoj također njeguje veze s hrvatskom domovinom, koja intenzivno radi na očuvanju i jačanju njihova položaja i identiteta putem različitih aktivnosti. Tu je vam baka i tate, i tu jašina magarca. Tu je tate. A ovo je, ja mislim, bakina, baka i djeta. Očuvanje hrvatskog identiteta u Mađarskoj zahtjeva angažman i podršku svih članova zajednice. Možda nikad prije nije bilo važnije istaknuti važnost njegovanja hrvatskog jezika, aktivnog sudjelovanja u političkim, kulturnim, obrazovnim i drugim inicijativama, jer samo zajedničkim trudom možemo osigurati da hrvatski identitet ostane vitalan i snažan u Mađarskoj.